Bog Robert, kako si? Odlično. A vi? Ja sam također odlično. Werner, gdje si ti? Jesi ti? Da. Gdje si ti? Ja sam u Lombardi. Ja sam Werner. Ja sam Nevenka. A gdje si ti? U Lombardiji. Elizabet, sad idemo na koncert folklorne grupe Linđo. Voliš folklor? Dolazim i ja. A da, puno volim, ali ne volim sama igrati. Ne. Ne voliš? Ne. Igrala sam tamburicu, ali bile već je dugo. Ali mi sada idemo samo gledati. To volim. Jeli pleša Hodostavu? Ja tancam Hodostavu. Moje teta također. Tamo su boce bijeloga vina na 16 stupnjeva. Kakvo je? Dobro je, jel? Najveće vrijeme vađenog kamena bilo je čak po 600 radnika na Vrniku. Razumijete? Dajte vi projekte. I ovaj dosjed od Karađorđeve zvijezde i spomenice Roland, dobre večer, kako si? Sam dobro, a ti? Hubert, gdje smo mi? Ja sam na izložbi, a ti? Ja sam na isti izložbi. Još ne govorimo njemački. Ali do ali do godine u ovo doba ćemo imati intervju na njemačkom. Što radite? Igrate ping pong? Kako je mandolin? Line, super je koncert. Ali? Dobar dan, direktorice. Kako vam se sviđa tečaj hrvatskog? Odlično. Danas, Svašta sam naučila. danas ste bili... Učiteljicu koncerta, dobar večer. Da. Ja sam... Svi naši. 3, 4, zapjevajmo složno svi, prije svakog grada, neka radosta dozari, naša lica mlada. Doviđenja i vidimo se sutra. Hoćemo još. Ajde, curi, gledaj. Prije su imali samo jeftine, prihvatljive stvari.